Medicinski fakultet Sveučilišta u Rijeci osnovan je 1955. godine i u proteklih 6 desetljeća izrastao je u jedno od najznačajnijih obrazovnih i znanstvenih institucija prepoznatih u Hrvatskoj i inozemstvu. Medicinski fakultet je najstarija i najveća sastavnica sveučilišta. Na neki način je Sveučilište u Rijeci počelo osnivanje praktički medicinskog fakulteta u Rijeci. Mi smo i danas još uvijek najveća sastavnica. Studentski programi traženi su i popunjavaju se u prvom roku. Mi smo evo zadnjih godina u top 5 hrvatskih fakulteta po broju prijava i po kvaliteti studenata koje dobivamo i nadamo se da ćemo to mjesto i zadržati i poboljšati u nekim aspektima. Integrirani diplomski studij medicine je najtraženiji, a ne sumnjaju i da će pokretanjem studija farmacije od iduće akademske godine imati brojne zainteresirane studente, kao i za studij medicinsko-laboratorijskih inženjera. To je bio studij koji smo već imali prije, pa je bio jedna kratka pauza par godina, sada ponovo to uvodimo i naravno to je studij diplomiranih sanitarnih inženjera. Dani Medicinskog fakulteta planirani za prosinac i odgođeni za travanj nisu imali sreće s koronom, te se od brojnih planiranih aktivnosti odustalo. Nakon kraćeg susreta u gradskoj vijećnici, na Korzu je otvorena izložba povodom 65 godina djelovanja pod nazivom Od rijeke medicine do medicine rijeke. Naime, to je tada bio prvi medicinski fakultet izvan Zagreba u Hrvatskoj i četvrti ukupno u tadašnjoj Jugoslaviji. Dakle, i neki veći nacionalni centri ga još nisu imali. Panoa ima 20, dakle, mi smo nekako 20 priča uspjeli složiti, međutim, zapravo moglo ih je biti i 200 i svi bi bili puni. 7 dana traje izložba, a vjerujemo da ćemo kasnije uspjeti prenijeti u okružje fakulteta, jer tamo u samoj okolici, u parku, ćemo postaviti panoe da trajno budu za sve goste, studente i radnike. Riječki gradonačelnik Vojko Obersneli sam je proveo 2 desetljeća na ovom fakultetu i rado se sjeti svih svojih sadašnjih kolega, bivših studenata, a vraćanje u ulozi predavača na fakultet, kaže, nije opcija. Ponekad se sjetim koliko mi u stvari to fali i koliko su to bila vremena. Pa s obzirom na moju dob, teško da se mogu vratiti na fakultet. Medicinski fakultet je i dalje jedan centar znanstvenih istraživanja u medicini, odnosno biomedicini, i sigurno da je pred fakultetom vrlo zanimljiva i uspješna budućnost. Na Medicinskom fakultetu u Rijeci studij se izvodi i na engleskom jeziku, te je izuzetno poželjan studentima iz svih krajeva svijeta.